Moj idući gost je zastupnik iz kluba Domovinskog pokreta, Zlatko Hasanbegović. Dobar dan i dobrodošli u program N1. Gospodine Hasanbegoviću, već ste na široko imali taj ekspoze vašeg prava na virus i jučer ste u Saboru dosta razgovarali. Ajmo početi ovako. Kako će izgledati vaš život od ponedjeljka? U Sabor ste rekli da ne idete, niti online ni nikako, ali nećete moći u poštu, nećete moći u brojne javne ustanove. Dakle, moj život u ponedjeljak će izgledati kao život, gotovo sada je predsjednik vlade rekao da COVID potvrde u ovom trenutku ima gotovo pola stanovništva. Drugim riječima, ja sam u ovom drugoj polovini koja će biti podvrgnuta različitim protuustavnim, protuzakonskim i besmislenim ograničenjima. Dobro, to su vaše tvrdnje da je to protuustavno i protuzakonito. Ustavni sud nije ništa za sada oko COVID potvrda rekao, što nije isključeno da će se netko obratiti Ustavnom sudu i zatražiti ocjenu ustavnosti te šire promjene. Međutim, vi kao izabrani narodni zastupnik ne želite poštivati odluke pa i zakone koji su doneseni u ovoj državi. Ne, upravo obrnuto. Dakle, ja sam kao izabrani narodni zastupnik prisegnuo na Ustav. Ovakve besmislene odluke su protuustavne, protuzakonite. To je moj politički stav, ali on je utemeljen na činjeničnom stanju. Dakle, mi sad ovdje možemo raspravljati o apsurdnosti, besmislenosti s epidemiološkog, javno-zdravstvenog, zdravorazumskog stajališta različitih mjera, ali ono što ne može biti predmet rasprave i ono o čemu čini mi se postoji potpuno suglasje da ove mjere predstavljaju kršenje ustavom zajamčenih ljudskih prava i dobro, sloboda. Mi se nalazimo u pandemiji, naravno, nalazimo se u kriznoj situaciji, dakle, već dvije godine, ljudi umiru, veliki je broj oboljelih, evo danas je nešto malo manje od 7000, dobar dio ljudi, više od polovice odraslog stanovništva se ne želi cijepiti, što drugo nego uvesti određene restriktivne dakle, mjere? Dakle, hrvatski ustav poznaje okolnosti u kojima se mogu ograničavati ljudska prava i slobode. Riječ je o članku 17. kojega treba primijeniti. Iz meni nepoznatih razloga se ne primjenjuje. Dakle, potrebno je u zakonodavnom tijelu, dakle Hrvatskom saboru, donijeti dvotrećinsku odluku o okvirima, razlozima ograničavanja tih ljudskih prava. To je predlagao i predsjednik Milanović, znači tu ste na toj istoj liniji da se te odluke trebaju dakle, donositi u Saboru. Meni iz nepoznatih razloga u ovoj korono histeriji se potpuno zaobilazi ustavno-pravni poredak Republike Hrvatske. Dakle, stvara se jedan poseban presedan, opasan presedan da je moguće putem medijske histerije jednoumlja i putem jednog neizabranog, zapravo parapolitičkog tijela koje se naziva stožer, kršiti hrvatski ustav. Da, i to je početak, odluke, okay, i, to je početak te i kraj svake rasprave. Meni iz nepoznatih razloga se krši Ustav Republike Hrvatske. Dobro, vi ste jako zabrinuti za Ustav. Zašto se ne obratite Ustavnom sudu, zatražite ocjenu ustavnosti, evo recimo konkretno kod COVID potvrda? Vi to možete dakle, i kao saborski zastupnik i kao običan ustavni, građanin, Zlatko Hasanbegović. Po mojim obavijestima, pred Ustavnim sudom je nekoliko ustavnih tužbi i Ustavni sud je u konačnici samo inicijativno već trebao o tome odlučivati, ali svi znamo što je Ustavni sud, on je nažalost para političko tijelo, znamo sastav Ustavnog suda, znamo kako se biraju ustavni suci, ali u konačnici ono što je u fokusu moga interesa, to je zakonodavna djelatnost. U ovom trenutku, bez sumnje, u Hrvatskom saboru postoji gotovo tročetvrtinska koronomanična većina i u svakom trenutku se mogu donositi takve
odluke. I vi biste ih onda, jučer ste rekli da biste se onda pokorili. Kao pristaša ustavnosti i zakonitosti pokorio bi se svakoj odluci koja je donesena bez obzira na moje osobno stajalište o besmislenosti tih odluka. Mi sada imamo pravno nasilje, imamo opasan presedan uvođenja segregacije među građane Republike Hrvatske, ograničavanja temeljnih ljudskih prava zdravih necijepljenih osoba. Idemo sada čuti što je po pitanju ovoga što vi propagirate rekao potpredsjednik HDZ-a i šef kluba HDZ-a Branko Bačić, bio je tu gost malo prije. I ustavno ništa pravo plaća. Zastupnika, on nema radno mjesto, on na posao ne mora po doći. Meni mora doći. Mora doći. Ali dobro, vidite da je to dvojbeno. A na građanima da takve zastupnike okay. kazne sankcioniraju na izborima. Ja se time mislite ne da će Hasanbegovića kazniti na sljedećim izborima? Pa pazite, on... Mislim, vidimo Hasanbegović, da ima 50% necijepljenih. Gospodin Hasanbegović, da. Ovo što govori i što radi, da. To ne radi iz uvjerenja. Nego? Nego parazitira na onom broju naših sugrađana koji misle da su COVID potvrde, da je cijepljenje, da je cijepljenje nepotrebno, da to sa aspekta zaštite zdravlja nema neku veliku svrhu. To je krivo, jedan dio naših građana to doista tako misle i on računa na njihovu potporu. Dakle, gospodine Hasanbegoviću, da li vi ovo sve što govorite radite iz uvjerenja ili parazitirate na ovih 50% koji se ne žele cijepiti i ne žele COVID potvrda? Dakle, nije bitno što je rečeno, već tko je rekao. Dakle, gospodin Bačić je utjelovljenje hrvatskog političkog parazitizma, da iskoristim njegov izričaj, i on je posljednja osoba koja može docirati o bilo čemu, bilo kome u hrvatskoj politici. Dakle, ja se držim svojih načela, obraćam se jednako cijepljenim, necijepljenim, onima koji imaju takozvane COVID potvrde i onima koji nemaju. Ali to je doista legitimno pitanje, da li vi zastupnici koji ste jako protiv cijepljenja, protiv testiranja, protiv COVID potvrda, koji to sve smatrate medijskom histerijom, da li to doista radite samo kako biste rekli ono što žele čuti tih 50% to je, gledajte, ljudi, odraslog stanovništva, koji očito dijele slična stajališta? Mi se ne trebamo baviti Nije to psiho, to je samo pitanje je li uvjerenje ili je to doista tako jedan politički trik da bi se dobili bodovi. Što je opet isto legitimno. Što očekujete, kakav vam odgovor mogu dati na vaše pitanje? Pa, očekujete odgovor, ne, ja ne vjerujem u ono što govorim i parazitiram na konstelaciju u hrvatskom društvu. To su besmislice. Naravno, birači će odlučivati o bilo čijoj političkoj sudbini, to je bilo načelo moga političkog djelovanja u proteklih 5-6 godina otkako djelatno sudjelujem u visokoj politici. Dakle, ovdje imamo načelno pitanje. Ovdje imamo jedan posebno opasan fenomen uvođenja novih podjela u hrvatsko društvo i pokušaja konfrontacije cijepljenog dijela stanovništva s necijepljenim dijelom stanovništva i zapravo pokušaj medijske manipulacije i prenošenja odgovornosti ove vlade na hrvatske građane i njihovo... A šta je točno medijska manipulacija? Pa medijska točno dakle, mediji manipuliraju po dakle, vama? Dakle, medijska manipulacija je izostanak debate, javne rasprave i sučeljavanja suprotstavljenih mišljenja. Pa evo, vi ste ovdje naravni, redovni gost dakle, u studiju naravno, ja sam ovdje, imate priliku naravno, reći sam, sve što imate za reći na temu vam, toga zašto se ne vam, želite cijepiti, dakle, testirati i zašto ne želite vam, COVID potvrde, unatoč velikoj vam, zdravstvenoj krizi i tome što možda vam, potičete nekoga da se ne cijepi, hvala, što po meni nije dobro. Hvala vam na tome, ja ne potičem nikoga da se ne cijepi. U ovom studiju i u različitim prigodama sam pozivao
sve one koje se žele cijepiti da se cijepe, kao i oni koji se ne žele cijepiti da se ne cijepe, jer to je njihovo temeljno pravo. Dakle, mediji i, nažalost, i to ovi srednje strujački najutjecajniji, i to vam svaki objektivni analitičar može potvrditi, na moju žalost i žalost hrvatske javnosti, de facto djeluju kao agitprop stožera i vrlo važan čimbenik stvaranja masovne histerije. Dobro, kako biste vi zaustavili ovu pandemiju ako ne cijepljenjem i ako ne određenim mjerama? Postoji uopće i jedan drugi način. Dakle, zaustavio bih je cijepljenjem i donošenjem razumnih na Ustavu i zakonu utemeljenih mjera i provedivih mjera. Dakle, nema recepta, bolest je činjenica, smrt je sastavni dio života i nema drugoga načina već naučiti se živjeti s činjenicom da postoji virus. Dobro, kažete, a sutra će postojati neki drugi. Kažete, zaustavili biste cijepljenjem, a pritome se sami ne želite cijepiti. Dakle, cijepljenjem onih skupina koje su najugroženiji, koje se trebaju cijepiti, opet uz temeljno načelo da je to stvar njihove slobodne volje i da hrvatski ustav i međunarodne konvencije jasno određuju da se nikoga ne može mimo njegove volje podvrgnuti bilo kojem medicinskom eksperimentu ili nasilnom liječenju. Dobro, vi od ponedjeljka, dakle, rekli ste nećete se ni testirati, ali nećete ni video vezom sudjelovati u radu Sabora. Dakle, nećete raditi ništa, a dobit ćete plaću. Gledajte, molim vas, to su, to nije to baš su demagoške, nije demagoški, dosjetke. Nije dakle, nije ja nisam činovnik i za okay, moj, niste, moj treba posao je parlamentarno i političko djelovanje. Dakle, ono traje 24 sata i u konačnici... To je sad demagogija, da traje 24 ono sata. Ono traje 24 sata. Dakle, ne faktički 24 sata, već u različitim dijelovima dana koje nisu ograničeni okay. radnim vremenom. Dakle, ovdje iznosim jasan politički stav. Ja imam obvezu u konačnici prema biračima koji su me birali i prema svim onim ljudima koji dijele moja politička stajališta. Parlamentarna povijest i parlamentarna praksa diljem svijeta poznaje i ono što se naziva bojkotom parlamentarnog rada. Dobro, sad ste od toga napravili novu filozofiju, novu političku poruku. Ne, ovdje se ne radi. Dakle, dopustite. Okay, znači, vi bojkotom Sabora izražavate svoj stav koji je protivan... Molim vas, mi imamo paradoksalnu situaciju. Od ponedjeljka izabrani narodni zastupnik, pritom zdrav, ne može u Hrvatski sabor, može ići po kafićima, restoranima, može koristiti javni prijevoz, ići po trgovačkim centrima, ali ne može ući u Hrvatski sabor. U isto vrijeme cijepljeni novinar ili onaj s potvrdom, političar, zastupnik koji jednako potencijalno može širiti virus kao ja, dakle to je izvan bilo kakve znanstvene rasprave, može. Dakle, to je apsurdno. Što znači, ali zašto vam se problem testirati? Vi da se testirate, možete ući u sabor. Zašto odbijate dakle, testiranje? Radi se o u čemu je to problem? Tome da se takve odluke ne mogu donositi selektivno bez odgovarajuće pravne procedure. Sve odluke koje ograničavaju temeljna ljudska prava moraju biti donesena kvalificiranom većinom u Hrvatskom saboru i to je početak i kraj svake rasprave. Gospodina Bačića ću od ponedjeljka pokušati opunomoćiti s obzirom da imamo poštu blizu Hrvatskog sabora i kao jednoga čovjeka principijelnog političara zamoliti ga da mi preuzima poštu. Da, vi naime od ponedjeljka bez COVID potvrde... Budući da od ponedjeljka ne mogu ući niti u poštu.
Dobro, djeca su vam starije od 12 godina, ne možete ni njih poslati. Da, nažalost. Ok, znači obitelj, dakle, cijela ne radi vaša se, zapravo... ovdje se ne radi okay, malo banaliziramo. Inače, potpuno je jasno. Dakle, to je sada tipična medijska manipulacija, konfrontacija saborskoga zastupnika s građanima kojima su nametnute besmislene mjere. Da li vi, gospodine Hasanbegović, ok, ne želim biti populistni demagog, jasno je što je saborski mandat, što znači izaći na izbore, što znači dobiti mandat. Vi doista kao saborski zastupnik s tim mandatom možete što hoćete, ne morate dolaziti u Sabor, neće vam nitko ništa, izaćete na sljedeće izbore pa ćete onda vidjeti hoćete li mandat dobiti ponovno ili nećete. Ali budući da smo doista u jednoj kriznoj situaciji, vi ćete ostvariti svoju plaću i ništa vam se neće dogoditi, a netko drugi neće imati niti mogućnost da online sudjeluje, što vi odbijate i online, tako, jer želite taj cijeli paket ubaciti. Upravo, jer pa sam niste predan, privilegirani ipak u odnosu, dakle, na sve druge građane koji vas biraju. Jesam, privilegiran sam, ali ne svojom voljom. I upravo zato jer nisam licemjer, protivim se uvođenju ovih besmislenih mjera, ne samo za saborske zastupnike, već za sve građane. Ok, znači sad ste na strani svih ovih drugih koji će biti pod teretom tih potvrda, ali neće biti privilegirani kao vi. Idemo još jednu temu iskomentirati, a to je ovaj sukob predsjednika sa Banožićem, ministrom obrane, s premijerom, sa šefom Sabora. Jutro smo ga čuli ponovno gdje kaže da je gospodin Jandroković, šef Sabora, 4 sata sjedio na sjednici za obranu i za nacionalnu sigurnost, kasnije unio mobitel, pa prčkao po mobitelu, pa imao sinkopu. Kako vama to sve skupa djeluje? Hoće li se tu nešto riješiti? Tu se neće ništa riješiti. Meritum prijepora mi i dalje nije jasan, ali ono što je ključno i što po mome sudu izostaje iz fokusa javnosti, jedini poučak ovoga jeftinoga vodvilja i verbalnog nadmetanja je činjenica da se ovaj prijepor, koji neće stati, može riješiti na jedan mogući načelan način, a to je promjenom Ustava. Dakle, mi, ovo je u konačnici, osim što ima karakternu... Dobro, ali za izmjenu Ustava treba opet dvotrećinska većina. Dakle, ako danas je ovo, sutra će biti to. Mi imamo jednu hibridnu ustavnu situaciju. Riječnikom Vladimira Šeksa, hrvatski ustav u smislu određenja političkog sustava čudnovati kljunaš. Dakle, on je u osnovi parlamentarni sustav, dakle ključnu moć ima vlada koja proizlazi iz Hrvatskoga sabora, ali to je relikt jedne političke trgovine između tadanje vlade gospodina Ivice Račana, izabranog predsjednika Stjepana Mesića. Tada su ustavnim promjenama ograničene nadležnosti predsjednika Republike, dakle prešlo se s polupredsjedničkog sustava, jasno, na parlamentarni. Dobro. Ali je napravljen jedan truli kompromis koji jedini razlog je bio da gospodin Mesić ne bude potpuni fikus na Pantovčaku i stvoren je ustavni model takozvanog suodlučivanja u pitanjima vanjske politike, obrane i nacionalne sigurnosti. On je više ili manje u praksi do sada funkcionirao, ali se pokazalo da svaki model koji za sebe nema načelnu ustavno-političku filozofiju, već je prilagođen konkretnim osobama, kad tad dođe u svoju krizu. Okay, i što biste, dakle, vi sad mijenjali Ustav na način da se daju jasne i veće ovlasti predsjedniku, ili, dakle, biste mu skresali krila skroz? Dakle, opet govorim načelno. Dakle, da, to je stvar političke volje, ustavno-pravne debate. U svakom slučaju, moguća su samo dva načelna rješenja, a to je da se predsjednik Republike svede u ceremonijalne okvire. Što, da ga se bira u Saboru onda? Među ostalim i to. Ili drugo, da se u ovim konkretnim ovlastima pojača uloga
predsjednika Republike i u onim nadležnostima koje su mu propisane ustave, njegove nadležnosti ničim ne mogu biti ograničene. U konačnici imali smo tu situaciju i kod izbora predsjednika Vrhovnoga suda, predlagatelj je predsjednik Republike, ali je određenim zakonskim rješenjima koje su tada pozdravili i predstavnici njegove političke, bivše političke stranke, uključujući i tadašnjeg saborskog zastupnika koji je predstojnik njegova ureda, faktički je to ta predsjednička ovlast ograničena. Tako, dakle, jer se uveo institut javnog poziva. I to je jedino moguće. Ok, ili mu dati jače, preciznije ovlast, ili ga svest na ceremonijalnu funkciju i birat ga u Saboru. I to je jedini... A šta biste jedini, od tog dvoje prije izabrali, dakle, jače ovlasti ili ceremonijalnu? O tome se može raspravljati. Ja naravno sad ovdje neću ad hoc iznositi koncepciju. To su važna pitanja. Ok, ponudili ste preduvjet, dva modela kako bi se išlo. Za to i za sve one korijenite političke reforme koje nam trebaju je čvrsta ustavotvorna većina. Mi sada nju nemamo i sve dok je nećemo imati u hrvatskoj politici, ona će biti pretvorena. Dobro, kažete da imamo korona većinu, ali ovu ustavnu... Evo, ovu imamo. Ali kaže gospodin Bačić još jednu stvar, da i ljevica i desnica podržavaju predsjednika Milanovića, ali isto ne iz uvjerenja, nego opet parazitiraju na tome što on s pozicije predsjednika proziva vladu, kritizira, što ima... On čak govori o verbalnom nasilju predsjednika Milanovića. Gledajte, da li vi kao oporba parazitirate na Milanoviću, posebice kao desnica, jer ljevica, posebno dakle, SDP, čiji je bio šef stranke, jasno da ga podržava. Da sad opet ne ulazimo u to što je ljevica, desnica, tko podržava ili ne podržava predsjednika Republike, to će se vidjeti na sljedećim izborima. On je nadstranački čimbenik. Dakle, on na neki način, na taj način i ne sudjeluje u političko-stranačkome životu. A što mislim o njegovim potezima, jasno govorim i sigurno sam posljednji u hrvatskoj politici kojeg bi mogli proglasiti apologetom Zorana Milanovića kao predsjednika Republike. Ok, samo pitanje kratko za kraj. Kako komentirate uhićenje Gabrijele Žalac, bivše HDZ-ove ministrice? I sam ste bili član HDZ-a. Pa mislim, opet se mogu poslužiti dosjetkom jednog bivšeg predsjednika Republike. Neka pravna država radi svoj posao. Ovdje su samo za meni osobno zanimljive dvije stvari, poštujući naravno presumpciju nevinosti i slično. Prvo, riječ je o osobi koja je bila u najužem krugu odabranika i miljenika predsjednika Andreja Plenkovića kada je dvorskim pućem preuzeo Hrvatsku demokratsku zajednicu. Uspon gospođe Žalac je koincidirao s mojim izlaskom iz Hrvatske demokratske zajednice. Druga činjenica je da je ovu istragu i ovo uhićenje provedeno po nalogu Ureda Evropskog javnog tužitelja. I to za djela za koje je Državno odvjetništvo i USKOK smatrao da zapravo nisu kaznena djela. Dakle, i sada je ključno pitanje zašto hrvatska pravosudna tijela o istoj stvari imaju različite poglede u odnosu na Ured Evropskog tužitelja. Vidjet ćemo kada se istrage privedu kraju. Vama, gospodine Hasanbegoviću, puno hvala na današnjem gostovanju. Hvala lijepo.